Draga braćo i sestre, ovoj presvetoj noći Gospodin naš Isus Krist prešao je iz smrti u život. Crkva poziva svu svoju djecu širom svijeta da se skupe na bdjenje i molitvu. Ako se slušanjem riječi i svetkovanje njegovih otajstava spominjemo vas na Gospodnjega, imamo nadu da ćemo biti dionici njegove pobjede na smrću i s njime zauvijek živjeti u Bogu. Posle vijeke vijekova. Amen. Amen. Thank you.